kako prenosi Cafe del Montenegro. U Srbiji se godišnje prijavi nestanak više od 100 djece, upozorili su danas iz nevladine organizacije Astra uoči s jutrašnjeg obilježavanja Međunarodnog dana nestale djece. Kako je kazala predstavnica Astre Katrina Ivanović, veći je broj prijava nestalih djevojčica, a najčešći razlog nestanka je bježanje od kuće. U većini slučajeva se radi o djeci mlađeg uzrasta koja opširnije na portalu www.crna.gore.me.